nastanka raka pluća biti će pušenje aktivno u najvećem broju slučajeva, a u nekim broju osoba ili postotka pasivno pušenje može biti utjecaj zašto osoba dobiva rak pluća. Međutim, imamo još određene vrste situacije, a o tome ću nekad drugi puta pričati na mome kanalu, koji uzrokuju sami rak pluća. I mi kada razmišljamo o plućima, razmišljate mi da je to onaj paranorgan koji je često nalik spužni. Ajde ga tako lijepo shvatite. I on kao takav ima dva režnja, imate desni i lijevi režanj samih pluća. Na desnom režnju ili desnom plućnom krilu imate tri karakteristična režnja, a na lijevom plućnom krilu imate dva, i to lijevo plućno krilo je malo manje, jer jedan dio samoga dijela tog prsnog koša zauzima i naravno samo srce. I kada razmišljamo, kada udišete zrak, ulazi kroz usta ili nos i ulazi u pluća kroz dušnik. Dušnik se dijeli na cijevi zvane bronhije koje ulaze u pluća i dijele se na manje bronhije. Oni se kasnije dijele u manje grane koje se nazivaju bronhioli i na kraju bronhiola se nalaze sićušne zračne vrećice poznate kao alveole. Alveole apsorbiraju kisik u vašu krv iz udatnog zraka i uklanjaju ugljični dioksid kada vi izdahnete. I zapravo ona primarna funkcija samih naših pluća biti će proizvodnja kisika, micanja ugljičnog dioksida, i to je jedan od onih najbitnijih razloga zašto smo mi na kraju krajeva i živi. I mi kada razmišljamo o samom plućima, možemo reći da rak pluća obično počinje u stanicama koje oblažu bronhije i dijelove pluća kao što su bronhioli ili alveoli. Tanki sloj obloge koji se naziva pleura okružuje pluća, a pleura štiti vaša pluća i pomaže da klize naprijed natrag kroz stjenku prsnog koša. Ta nekakva pleura okružuje naša pluća. Sa donje strane imamo jedan mišić koji se naziva naravno dijafragma. I rekli smo da mi imamo normalno zdravlje. Ključno je da budemo funkcionalni, ali u određenom broju osoba, kao što smo rekli, pušači, a specijalno osobe iznad 55. i 60. godine, u punom većem su riziku od nastanka raka pluća. O tom vodite mi naravno računa. I kada osoba dobiva rak pluća, imat će određene karakteristične simptome koji se u najvećem broju slučajeva događaju. Prije svega, osoba će imati kontinuirani kašalj, krvavi ispljuvak, poteškoće sa disanjem, bol u prsima, gubitak apetita i u težim fazama bolesti itekako gubitak težine. Kada osoba ima rak pluća, sigurno ćete imati u kasnijim fazama bolesti poteškoće sa govorom, poteškoće naravno sa samim gutanjem. Osobe sa rakom pluća definitivno će imati problema sa abnormalnom tampom ili svjetlom koži. Dekoloracija kože je česta, abnormalno nokti, mišićne kontrakcije ili mišićna atrofija, oticanje, bol u zglobovima, promuklost i promjene glasa, tresavica, vrućica, kroničan umor. Što faze bolesti su teže, vidite kako možete očekivati da osoba kada ima rak pluća da počne imati nenamjeran gubitak kilograma, što često ukazuje na ozbiljnost same bolesti. Recimo, učestalo noćno znojenje, to je ono kada spavate po noći, pa praktično možete promijeniti 1-2 puta po noći, majicu ili potkošulju u kojoj spavate ili je potpunosti mokra, ukazuje da dotična osoba ima napredne faze samog raka pluća. I kada govorimo o raku plućima, kada se širi na druge tijelove, može uzrokovati bol u kostima, poput bolova u leđevima i kukovima, promjene živčanog sustava kao što su glavobolja, slabost i utrnutost ruke, vrtoglavice, probleme sa ravnotežom, od širenja naravno bolesti na mozak, žutilo kože i očiju kao što su žutica kada se rak proširi na jetru, oticanje limfnih čvorova, i to je ono što se događa kada se sami rak pluća počne metastazirati u druge udaljene naravno dijelove samoga tijela. Molim vas, vodite mi računa o tome. Naravno da zdrav način života, zdrava prehrana, nepušenje će prevenirati puno toga, međutim ukoliko se ova situacija događa, ove simptome koje sam nabrao, moram vas voditi računa. Kao i uvijek, sve te bolesti i oboljenja u ranim fazama same bolesti se puno jednostavnije liječe i dobijete puno veću šansu za oporavak od ovakve teške bolesti. One zadnje faze bolesti, nažalost, u velikom broju osoba završe fatalno, što je nažalost apsolutno činjenica. Međutim, nadam se da ste malo shvatili ove simptome koje sam nabrojao. Učestale su i ukoliko primijetite ranije, imate puno bolju šansu da se oporavite od ove vrste bolesti.
Ukoliko niste u mogućnosti doći u moju ordinaciju na liječenje, možete dogovoriti moje privatne telefonske konzultacije. Zadnjih 15 godina savjetujem osobe iz preko 100 zemalja svijeta o najboljim prirodnim načinima liječenja. Konzultacije se rade na hrvatskom i engleskom jeziku. Ako želite saznati kako ćete izliječiti vaše bolesti prirodno i bez nuspojava, nazovite brojeve telefona koje vidite na ekranu. Pridružite se velikoj svjetskoj zajednici Mario Lab YouTube kanal, tako što ćete se dolje ispod videozapisa pretplatiti na kanal i pritisnite ikonu zvona kako biste primali obavijesti o svakom novom videozapisu.